I ovotjedne vijesti u gospodarskim minutama, u crnoj kronici, dnevno političkim stranicama ili minutama, najblaže rečeno, nisu dobre. Sve u komi. I dok premijer citira Bibliju, poziva se na Boga i najnovije udjeljuje Božju milost, pa poručuje hrvatskim iseljenicima tijekom svog pastoralnog pohoda u Čile, živjeli i Bog s vama, građanima ove zemlje ostaje jedino da vjeruju kako će premijer zazvati Boga i spasiti njih, odnosno nas. Jer nezaposlenost i dalje rapidno raste, pa tako izjave poput onoj, koju je prije nekoliko dana govoreći o izboru predstavnika za EU parlament dao predsjednik Josipović, kako demokracija košta, pa tako benefite koje ona nosi treba platiti, zvuči kao neviđeni cinizam. Čije benefite? Onih koji će sjediti u e-parlamentu i imati mjesečna primanja u visini cjelogodišnje plaće srednjoškolskog profesora. Budi Bog s nama, amen, mašala ili kako god hoćete. U maniri fuj bljak definitivno se može staviti inicijativa rukovodstva osječke komunalne tvrtke Vodovod Osijek u vlasništvu grada, koje je odlučilo povući nezapamćen poslovni potez. Svim osječenima koji uredno plaćaju njihove usluge, Vodovod Osijek poklonit će po hrvatsku zastavu. Prema raspisanom javnom natječaju, Vodovod kupuje 30.000 zastava, a za ovu svrhu tvrtka izdvojila 750.000 kuna. U natječajnoj dokumentaciji stoji da Vodovod želi zastave dimenzija 70x150 zapakirane u plastične vrećice. Trebamo li reći još jednom, neviđeni cinizam, sirotinjo plaćaj i maši barjakom. Dakle, to je za kategoriju vjerovali ili ne, jer ovog tjedna definitivno sve možemo svrstati po zajednički naziv Great Shits. Pa je tako klub HDZ-a poslao svim zastupničkim klubovima poziv za susret i razgovor s američkom protivnicom liberalnog spojnog odgoja Judith Reisman, poznate i po stavu da su njemački nacisti bili proizvod homoseksualnog pokreta. I onda to još vrli HDZ-ovci nazivaju pluralizmom, znanstvenom polemikom i slobodom govora. A ima u Saboru još bisera. Hrvatski sabor je u petak imenovao predsjednicu i 4 člana novog predsjedništva za sprječavanje sukoba interesa. Predsjednica je zagrebačka odvjetnica Dalija Orešković, članovi kriminalist Boris Pudić, nekadašnja državna tajnica Ministarstva pravosuđa u HDZ-ovom mandatu Tatjana Vučetić, pravnik Davorin Ivanjek i ekonomistica Branka Lukačević. Svi će profesionalno raditi u povjerenstvu. Nije im plaća baš nešto kad se usporedi s onima s početka ovog pregleda, no njih će i onako plaćati Europa, a ove mi, tako da je cifra isto impresivna. Ponovno je to mjesečno 3-4 profesorske plaće. A i nismo za njih baš nešto čuli i poslovično pokazat će vrijeme ako nas ne uhvati amnezija kao i u mnogim drugim stvarima. Zato u našem gradu cvjeta cvijeće, odnosno SF ideje, umjesto autobusima autotroleja, Riječani će putovati vlakom, a to bi se moglo dogoditi za 6 godina ukoliko u očekivanim rokovima bude realiziran projekt izgradnje drugog kolosijeka željezničke pruge na relaciji dugoj 18 km između Škrljeva i Šapjana. Završimo u ljepšem tonu. 25. siječnja održena je još jedna noć muzeja. Iako je u Rijeci odaziv bio nešto manji nego prošle godine, prostori su i dalje bili ispunjeni posjetiteljima koji su iskazali zadovoljstvo viđenim. MMSU je otvorio 2 izložbe. Otvorena je međunarodna izložba crteža, tradicionalna manifestacija koja spada u red prepoznatljivih programa koji su pridonijeli izgradnji reputacije Riječkog muzeja kao jednog od vodećih umjetničkih muzeja u Hrvatskoj. Dok je u malom salonu otvorena izložba crteža. O fenomenu Noć muzeja, kao i o agresivnijem izlasku muzeja i galerija na ulice grada, razgovaramo s ravnateljem Muzeja moderne i suvremene umjetnosti, Slavenom Toljom. Gospodine Tolj, lijepi pozdrav i hvala što ste se odazvali i došli u našu emisiju. Hvala vama što ste me pozvali.
Evo za tjedan dana, prije tjedan dana, dakle za nama je još jedna noć muzeja, osma po redu. I prema evo nekim podacima koji su odmah bili već objavljeni drugi dan, ponovno je posjećenost bila nevjerojatna. U Rijeci do duše bilježe nešto manji broj, ali to je neznatno. Dakle, jedan projekt koji je očigledno pun pogodak, hvale vrijedan. No, s druge strane, uvijek imamo ono neko nesretno, ali muzeji su tijekom godine, nažalost, i dalje relativno prazni. Pa kako vi to komentirate? Da li razlog samo to neko nesretno radno vrijeme ili postoje tu još neki razlozi? Pa puno je razloga. Ja sam jednom prije 10 godina upoznao jednog gospodina starog jednog Engleza koji je smislio ovu noć muzeja, ne? Koji je pokrenuo taj projekt u Engleskoj, to su Englezi smislili. I ne, jer su imali tu situaciju koju mi imamo sad, sličnu. I stvari su htjeli nekako doprijeti do šire kruga ljudi, pa su krenuli od stadiona i od pubova, što je normalno, neko logično rješenje, od, ne znam, podmetača za pivo u pubovima sa pozivima da ljudi posjete i sudjeluju u kulturnom životu, pa i tako niz nekih tih malih poteza koji su rezultirali u stvari širim interesom za umjetnost i za kulturu. Onako, to je ta noć muzeja i kod nas isto tako uspjela i naišla na dobar odaziv ljudi, ali se tu stvarno radi o samo jednoj noći i pitanje je kako oni, i to je ono čime se i mi u muzeju sad bavimo, kako napraviti jednu drugačiju dinamiku, kako zainteresirati ljude za umjetnost i kako tu nelagodu koju ljudi osjećaju prema umjetnosti, prema uopće tom polju, kako je razbiti, kako doći u kontakt i jer čini mi se i uvjerio sam se u mnogo navrata da ljudi jednostavno misle da taj prostor nije namijenjen njima. Da je to za neke onako ljude... Da nisu dobro došli. Onda nisu dobro došli u muzej, da jednostavno je umjetnost za neke pametnije, bogatije, za neku elitnu kao grupu ljudi. I ja često tu i u Rijeci razgovaram sa ljudima, ne znam, kad se pođemo obrijat, pa u kavani ili na pjaci ili sve, i ljude pozivam da dođu u muzej, i onda mi kažu, ma nije to za nas, ne razumijemo mi to ili što ćemo mi tamo. Osim toga, sam imao i situaciju u Dubrovniku kad sam radio, da sam se uvjerio da ljudi misle da ne smiju ni doći u muzej ukoliko nisu dobili pozivnicu. To je jedan tako, mislim, na toj razini su se događaju stvari, onako, tako da se često vidi kako ljudi zbog sasvim drugih nekih razloga ili okupljanja ili nekog socijalnog života se nalaze oko nekih tako malih projekata. Recimo, jučer sam bio na jednoj prilično groznoj izložbi. Medicinari su organizirali izložbu, kao liječnici i studenti medicine su kao svoje amaterske radove izložili. Pa sam pošao na to otvaranje i bilo mi je prilično onako... Mislim, i u stvari, i bilo je dosta ljudi, naravno, i bili su svi medicinari tu, onako, i to je jedno socijalno, znači, okupljanje, druženje, imali su izložba, je postala razlog da se nađu tu večer. Da. Ali se u stvari upravo o tome i radi, da nekako treba doprijeti do tih skupina i pozvati ih, jer muzej prije svega ima edukativnu ulogu. I ako ja ne stojim do kraja iz ove, recimo sad, izložbe koje imamo, ove 18. međunarodne izložbe crteža,
To je ipak jedan poligon, jedan prostor gdje ljudi mogu vidjeti neke kvalitetne stvari i gdje prije svega djeca i mladi ljudi mogu naći svoj prostor gdje mogu kroz radionice koje ćemo pokušati organizirati i pozivati stalno i škole i studente da dođu vidjeti tu izložbu, ali ne mistificirajući tu izložbu i baveći se ono samo prezentacijom tih autora koji su na izložbi, nego upravo ono da kritički razgovaramo o tim radovima, da o samoj toj formi izložbe, o formi te izložbe, mislim o uopće ideji da se takav tip izložbe radi i da usput radimo različite eksperimente i radionice i sve koje će pratiti taj. Onda u tom smislu ta izložba itekako ima važnost. Ja? I sad je, mislim, dobro, zapričao sam se sad, ali... Da pače. Htjela sam reći da je upravo te predrasude, da su vjerojatno posljedica te mistifikacije i nekog i pristupa samih tih djelatnika, jel, koji na takav način možda to i prezentiraju nekim svojim meta jezikom. To je jedna razina problema, ali mislim da problem počinje već u vrtiću, pa kasnije kroz edukaciju i taj naš sustav koji je potpuno zanemario ono kreaciju i zanemario i, ne znam, i likovni odgoj ili obrazovanje u školama gdje je ta satnica svedena na minimum. Umjesto da se svakodnevno u stvari razgovara i radi onako i da svaki dan postoji taj jedan prostor gdje bi djeca mogla biti kreativna i gdje bi neko s njima razgovarao sve. Pa onda bi malo drugačije izgledale i ove rasprave i ovom, ne znam, seksualnom odgoju i tako dalje i tako dalje. Onako kad bi bili malo normalni i kad bi neko drugačije pristupali djeci od početka. Ne? I mislim da tu počinje problem, ono, mislim sad ja ono, ne, otkrivam toplu vodu, kad sam se uvjerio isto i sa svojim curicama u vrtiću, da u jednom trenutku im teta počnu govoriti kako se crta sunce, kako kuća, kako sve, i tu je taj začetak tog problema. Nekog stavljanja u okvire i šablone. I sad je uloga muzeja prvo da predstavi najbolje stvari, ono, najbolje primjere, i po meni da se prije svega posveti edukaciji, jer takav je kontekst u kojem živimo. Jednostavno nema smisla raditi neke stvari ukoliko ne obavimo taj dio posla. Ne? Evo, na primjer, razbijanje predrasuda kad se tiče znanosti je strašno uspješan projekt, uspio napraviti festival znanosti. Se možda na tom tragu razmišlja da to više ne bude samo noć, da budu neki dani, da bude neki... Ja mislim da moramo raditi u kontinuitetu, nisam baš pobornik festivala, ali mislim da treba jednostavno u kontinuitetu raditi. Mi imamo konkretno i u muzeju jedno čudno radno vrijeme, da imamo prekid taj u sred dana, ono, radimo ujutro i popodne, pa onda ne radimo pola subote, ni nedjelju, ni ponedjeljak. Onako, tu postoje neki razlog i financijske prirode, sve, ali jednostavno moramo napraviti ovaj napor i promijeniti te navike. Mislim da mali salon profilirati i napraviti jednu suradnju i sa drugim akterima u kulturi i umjetnosti, i sa umjetnicima, i sa udrugama, i sa sveučilištem. Da, jednostavno da to postane živi prostor i prostor za koji će ljudi znati da se događaju kvalitetne stvari, a ne da je povremeno i poligon za neke prezentacije Kad smo se tog dotakli, imali nekih konkretnih projekata, planova, evo, što se tiče posebno jednog malog salona koji nam je na Korzu i koji je uvijek mjesto koje je posjećeno i bilo bi sigurno više. Imat ćemo niz tamo i radionica i suradnje, evo sad prva suradnja sa Hrvatsko-turskim društvom, jedna kvalitetna izložba koja će se dogoditi tamo, Ara Gulera, to je ovaj njihov čuveni fotograf. A nakon toga imamo suradnju i sa SIZ-om,
ekipom koja je oko Nemanje Cvijanovića sa nizom programa koji će se isto događati u suradnji s nama u Malom salonu, sa Drugim morem, sa sveučilištem, tako da ono sa radionicama za djecu koje će ići preko vikenda i tako, ali to ono pripremamo i mislim da ćemo napraviti jedan dosta dinamičan program i da će ići cijelu godinu. Ne? Kad je sa malim izložbama iz fundusa, sa, mislim, tako niz stvari. Ali koliko nam, mislim da nam tu ni financije neće predstavljati veliku prepreku da to realiziramo. Evo kad ste spomenuli financije, nekako je uvriježeno mišljenje da su muzeji, galerije, pa i u širom smislu naprosto kultura, nešto što je trošak i što stalno zahtijeva neko daljnje financiranje. Dakle, gotovo rupe bez dna. Da li bismo mogli uvjetno rečeno pilu okrenuti naopako i reći da bi te institucije sa svojim programima, projektima čak mogle biti neki zamašnjak razvoja gospodarstva neke sredine u smislu, evo, kad je riječ o turizmu ili o nekoj ponudi? Pa, ne, naravno da tu možemo govoriti iz više perspektiva kako ko doživljava to što institucije rade i kako rade. Ono, stoji da mi moramo biti aktivniji i prisutniji u zajednici, da moramo puno više truda uložiti u komunikaciju i u programe koji su prije svega edukativni. Ovo što da se opet vratim. Ono, samim tim, to ne može biti bačen novac, jer smo, ono, jednostavno vidimo i sami da puno ovih konflikata i frustracija koje se događaju u društvu, ono, dolaze upravo iz činjenica da nismo dovoljno educirani. I da nemamo neku širu sliku. Da. Tako da mi u stvari prilično funkcioniramo, jer taj sustav je još uvijek funkcionira po tom starom sustavu i zajednica i grad i gradska uprava teško mogu pratiti financijski i održavati tu u funkcioniranju muzeja. Tako da jednostavno mi se moramo aktivirati, pronaći i druge izvore financiranja, što neće biti lako, ali moramo jednostavno stalno aplicirati, stalno se natjecati, stalno biti prisutni svojim radom da bi zaslužili povjerenje i da bi imali kredibilitet, a tad će biti lakše i osigurati neka sredstva za programe. Utoliko ovaj projekt o kojem razmišljamo sad i koji se priprema, a koji je vezan za obnovu kompleksa i dijela kompleksa Rikard Benčić, ovaj je još i, znači, neka ideja da se napravi jedan novo jedno kulturno središte u gradu. To neće biti lako, nije jednostavno, puno je kontroverzije koje prate taj projekt, ali ovaj, ne znam, ja sam ono, uvjeren da ćemo mi dosta brzo doći do jedne faze da već neke stvari možemo raditi u tom kompleksu i u ovom jednom dijelu prostora koji je u kojem se misli ići sa programom Muzeja moderne i suvremene umjetnosti. I takvi projekti, takvi programi moraju ono podizati ljestvicu, moraju uvesti jednu suvremeni jezik u grad, u estetiku grada, u sve. Mislim, Korzo sad izgleda prilično provincijalno u stvari. Ono, sad u nekoj fazi od jednog grada koji je imao, koji je bio bogat grad, koji je imao jednu izrazitu jako kulturnu scenu, onako sad ono i kriza svoj i sve je ostavilo identitet, sve je ostavilo traga i ovaj, kad se prošećete danas ono Korzom, ono to je se osjeća jedan u stvari tradicijski, jedan tako ne bi htio upotrijebiti neku ono, lošu riječ, ali jedan splin nekog vremena koje je polako iza nas. Onako. Ono, jednostavno mi moramo postaviti ono, jedan novi, kvalitetan prostor i to je uloga muzeja. Mi bi trebali to znati, znači očekuje se od nas da to znamo, da znamo postaviti neke nove kriterije i jedan novi kvalitet
uvesti u grad, a onda će se to osjetiti šire, na jednom širem planu i u komunikaciji sa drugim središtima, sa i nacionalno i internacionalno. To sam vas upravo htjela pitati, eto, za kraj. Rekli ste kako u Dubrovniku grad više ne živi, da ljudi žive u kvartovima, a ne više u gradu. Da, zato što smo izgubili središte, izgubili smo centar. Centar je postao jednostavno jedan tako turistički... u stvari cijeli grad je postao destinacija, a sam centar je jednostavno okupiran od turista i nema više živih ljudi. Ima nas, još malo nas je ostalo, nekih 800 u zidinama i borimo se i ti ljudi su jako angažirani sad i oko ovih projekata i Srđe naš i neko ono, borbe za identitet tog grada i za osiguranje postojanja ljudi uopće u tom prostoru, ali je stvarno problem jer ljudi imaju jednu memoriju tog grada kao živog grada i sad više ne žele ići u taj prostor. Naravno, i kako smo ostali bez centra, sad svak živi oko svoje kladionice i kavane i ono u stvari nema nikakve fluktuacije ni unutar grada, kamoli dalje. Ne? Ja bih rekla da je Korzo ipak nešto malo življe, evo budemo i svjedoci koje kakvih događanja. Međutim, evo za kraj, imate li neki plan za oživljavanje Korza u tom segmentu? Ne? Kažem, pa mislim, Korzo je živ, mi moramo samo komunicirati sa ljudima koji su već tu. Onako. Veći su problem kako doći do ovih ljudi koji su u kvartovima. Ne znam, ja živim gore kraj pravnog fakulteta na Pehlenogu. Sve i tamo u stvari ima jedna frizerska radnja, jedna mala butika, jedna kavana i ništa drugo. Onako. Mi jednostavno moramo se pojaviti tamo onako. I sa znakom da postoji muzej u gradu, ali i sa programima, sa događanjima koje će se, ja se vjerujem, koje ćemo kreirati i početi tražiti te punktove gdje još može muzej sa svojim programima izaći, sa svojim radionicama, sa nekim projektima u javnom prostoru i tako dalje. Onako. Ali to je ono, mislim, to je ono dosta ono veliki posao, ali ćemo raditi na tome. Ne? Pa ja vjerujem da ćemo sigurno i s ljepšim danima i s ovim proljećem već biti svjedoci tih događanja i vjerujem da nam je svima to itekako potrebno, pogotovo u ovim vremenima krize, barem neki odmak od ovih nekih teških i tmurnih tema s kojima svakodnevno živimo. Pa da, ja isto, ja baš vjerujem, da. Hvala vam lijepo, gospodine Tolj, puno uspjeha i vidimo se na prvom od događanja. Da, hvala vam.